na neki način protestira protiv te činjenice da je Frane Barbarić i dalje član HDZ-a. Ne, nisam gledao njegov intervju. Niste stigli od ovog? Ne, ni ovaj nisam gledao u živo. Ja inače, apsolutno, kad bi ja to sve od svog posla stigao pratiti šta ko drugi govori, onda bi to dobro, bilo evo, čudo. Dobro, evo, mi ćemo vam onda reći, a kaže ajde, da je da on ne bi držao na neki način gospodina Franu Barbarića, da šteti HDZ-u sa aferom Plin za cent, ali i činjenicom da je ilegalno gradio kuću. Pa, mogu je o tome reći nešto na nekom od sastanaka. Dakle, prvo je Anušić mogao doći na jedno od predsjedništava zadnjih 5 tjedana. Od kad je ljeta, ja ga nisam vidio niti jedan put na predsjedništvu, valjda je bio spriječen. Ako ima nešto reći takvoga, onda ima svakog ponedjeljka prigodu i on i svi drugi u HDZ-u reći što god žele. Možda on nije bio na sastanku kad smo o tome raspravljali, pa smo rekli da je to pitanje vlade i da će vlada o tome odlučiti. Možda znači, nije znao. Nikad vam ništa nije rekao vama oko te teme. Molim? Nikad vam nije to rekao oko te teme. Ništa. Ni niko drugi iz HDZ-a. Ništa. Vi ste koalicijski partneri da se može reći, da se može reći vama u bilo kojem trenutku. Može. Evo, ovo je jedan od načina koji je to moguće napraviti, on je odabrao to napraviti. Nije, to ste odabrali vi. Jer ste mi rekli kasnije da ste vi činili intervju s njim. Da. Pa ja da, vi ste ga zvali radi požara, pa ste ga usput pitali ovo. Nas da smo razgovarali 52 minute, dakle bilo je vremena za svakakve teme, između ostalog i za tu temu u kojoj je on poprilično jasno rekao da Frane Barbarić radi štetu HDZ-u. Mislite li vi da Frane Barbarić radi štetu HDZ-u ilegalnom gradnjom na Hvaru? Ja sam više puta o tome rekao da on mora tu svoju stvar riješiti pravno, to sam mu rekao prije nego što je bilo ko išta rekao javno o tome kad sam shvatio što se događa. I očekujem i od njega da se očituje u konačnici oko cijele te priče, a što se tiče ove druge teme, to je na vladi. Vidite, za razliku od oporbe, medija, pa čak i nekih kolega iz HDZ-a koji nisu u vladi, koji ne vide cijelu sliku. Dakle, niko od vas se nikad nije zapitao ili došao nama s inicijativom, oprostite, ja bih suprotno dosadašnjim odlukama vlade platio tržišnu cijenu struje. Ili ja bih suprotno dosadašnjim odlukama vlade platio tržišnu cijenu plina. To niko nije rekao 2 godine. A kako niko, to opravdava potencijalnu aferu? Sekundu, vi to ponavljate sekundu. Sad već tjednima? To je najbitnija stvar. Zašto je to bitno? Zato što je bitno da Hrvatska elektroprivreda bude solidna, da ovdje bude u funkciji zaštite hrvatskih građana i hrvatskog gospodarstva. To je ono što je napravljeno, ono što je fenomenalno i što je uspjeh. Način kako smo mi to riješili, bili bi mnogi drugi sretni u drugim članicama Europske unije da su imali ovakvo rješenje koje nije utjecalo na standard građana. Dakle, ja brinem cijelo vrijeme o socijalnoj koheziji. A socijalna kohezija, uspjeh, ne, socijalna kohezija, ono negativno, to je socijalna kohezija govori o onome što je standard građana i kako ih zaštititi od energetske krize. I mi smo dobro, to ali što je sa aferom HEP? Hoćete li to riješiti kada? Hoćemo, ali sigurno nećemo kad to neko drugi hoće. Dobro, ali već je jako vremena, 3 mjeseca. I što se je promijenilo? Pa ništa, pitam vas, jeste li utvrdili? Pitam, da li se nešto promijenilo u smislu vašeg života, mog života, života računa koje dobijate? Ne mislite da neko treba odgovarati? Osim činjenice što premijer još uvijek